Hrvatskom sudjelu istoka Europe i Ukrajine, gdje će biti vidjeti svi zemalja u našem okruženju u Dubrovniku, vidjet ponovno što će Hrvatska i Hrvatska napraviti zaštiti i kopnju vlastnije
Izražuješ okolnosti i teške prometne nesreće u Tajlandu. U principalu, kao u ovom, se zapalio školski autobus pun djece. Deseci su poginuli. Tehnički direktor koji je na to mjesto došao prije 5-6 mjeseci, nema nikakvog smisla.
Umjerni prosvjed bivših ogorčenih radnika Plovesta. U ovom prostorima neki od njih proveli desetljeća. Moren je radio više od 25 godina. Šta si ti rekao, ko drži moju plaću? Ovdje. Plaća. A ovdje, šta? Na banci stoji, šta? A na banci stoji to. Da. A kad niko nije podiga, jel? A šta će ti? Ha? A šta će ti? Ne, to ono, znaš, za, kako bude, za groblje, ono. Pa to mislim, ma, to. Je. Vi meni nikad ništa ne govorite, pa odakle, ja ti... Je, pa rekao sam ti, samo ti zaboraviš, pitaj puno. Posebno onima sa najnižim plaćama. A da su cijene dalje visoke pokazuju i novi
Se sačuva. Ljudi, imaš čim se ti sve baviš.